U tijeku je još jedno magično ljeto koje nudi pregršt zabave, kulture i glazbe. Manifestacija se i ove godine odvija na raznim lokacijama gdje nastupaju brojni izvođači i umjetnici, a sve kako bi na najbolji način začinili umaške ljetne večeri. Bogat ljetni program u organizaciji ustanove Festum te brojnih umaških ustanova, udruga i zajednica već poznatog naziva U magično ljeto i ove je godine u Umag privukao brojnu publiku. U magično ljeto nudi dva podprograma ovisno o glazbenom žanru, a dio programa odvija se i u MMC galeriji grada Umaga. U tijeku je izložba, prekrasna izložba Fulvija Juričića koja je nedavno otvorena, Svi prostori nesloboda je naziv ove prekrasne izložbe koja će biti otvorena sve do 30. kolovoza. U ovoj MMC galeriji krenuli smo sa umjetnicima HDLU-a Istre, imali smo Tisiju Kljaković-Brajić i završit ćemo sa Gianfrankom Miksom ovu prekrasnu galerijsku sezonu. Za zabavu, kulturu i ljetno kino zadužen je program Umago Summer, dok je onima iz stančanog ukusa usmjerenog klasici posvećen Umago Klasik. U okviru magičnog ljeta imali smo jako puno koncerata što na Trgu Slobode, što na Trgu 1. svibnja. U okviru Umago Klasike nudimo nekoliko koncerata i u okviru Umago Klasike za ljubitelje takve vrste glazbe. Možemo svakako izdvojiti Sandru Bagarić i Martinu Tomčić koji su imali svoj koncert u našoj župnoj crkvi. Imali smo od velikih koncerata, odnosno od velikih izvođača, na što smo iznimno ponosni, imali smo Marka Tolju i Dear Mr. Sinatra, znači Sinatrine pjesme, ujedno 24.8. Giuliana i nekako sezonu zatvaramo, znači puno je tu koncerata, puno je evenata, ali ovi su samo neki koje želimo izdvojiti. Tradicionalno sezona završava u magičnom noći. To je na neki način zahvala svim našim turističkim djelatnicima koji su se zaista potrudili da sezona bude uspješna i naši umažani, a i turisti rado posjećuju ovu našu feštu gdje uvijek nudimo zabavu, nudimo raznorazne delicije, gastrodelicije, poklon grada Umaga i ustanove festum našim sugrađanima i turistima. Ujedno nudimo dobru glazbu, dobru muziku, uvijek ovdje ima plesa, znači posjećenost je zaista velika i nekako sa stilom završavamo ovu ljetnu sezonu. Kad je riječ o posjećenosti MMC galerije, Jakac Brajković navodi. Na otvorenjima ovih izložbi uvijek imamo dobru posjećenost. Što se tiče posjećenosti same galerije, mi smo otvoreni tokom sezone, odnosno 3. mjeseca pa sve do kraja 9. mjeseca i možemo reći da smo zadovoljni posjetama turista. Nalazi se na dobroj lokaciji ova MMC galerija u samom centru grada i uvijek je rado posjećena i pohvaljena evo sa strane i naših turista. Veliki trud ulaže se da ponuda za turiste bude što raznovrsnija i bogatija. S obzirom da smo mi kao ustanova Festum i grad Umag, zaduženi smo u principu za organizaciju manifestacija tokom cijele godine, prvenstveno nam je ciljna skupina naši sugrađani, a naravno po ljeti se uvijek koncentriramo da 7. i 8. mjesec bude pun evenata, pun događanja. U prosjeku svaka druga ili treća večer se nudi nešto u našem gradu, tako da smo vrlo zadovoljni isto tako našim radom, zato što imamo povratnu informaciju koja je vrlo pozitivna sa strane turista. U Magu sutra počinje i 4. izdanje Pandemoniuma s 36 izvođača koji će nastupiti na 2 stage-a uz podršku koju će pružiti Boris Sound System i KCL Zvučna služba, a organizator najavljuje 4 dana zaborava na plaži Zlatorog u Umagu.